Edicija Ženska lica Bosne ispričat će priče o prvim pjesnikinjama, učiteljicama, prvim školovanim arhitekticama, liječnicama, o zaboravljenim ženama bez kojih bi današnji život bio neuporedivo siromašniji. Projekat počinje knjigom o Vesni Bugarski, prvoj diplomiranoj bosansko-hercegovačkoj arhitektici i likovnoj umjetnici. Edicija je zamišljena da predstavi one zaboravljene žene koje su ispisivale stranice istorije u Bosni i Hercegovini. Iako se zove Ženska lica Bosne i Hercegovine, naravno nismo ispustili i zaboravili. Ovom projektu od idućeg izdanja će se priključiti i Hrvatsko kulturno društvo Napredak i Evrejsko kulturno prosvjetno i humanitarno društvo La Benevolencija. Sigurno da je jedan ovakav program o ženama Bosne i Hercegovine, bez obzira kojem narodu ili kojoj vjerskoj zajednici pripadaju, je izuzetno korisna, jer mislim da se mi još uvijek i pored svih ovih godina koje smo zajedno proveli, nedovoljno međusobno poznajemo. Mi ćemo se uz bosanske, bosansko-hercegovačke žene i svih naših naroda baviti istovremeno i ženama izvana, dakle strankinjama, koje su na neki način igrale u jednom trenutku važnu ulogu u bosansko-hercegovačkom kulturnom i društvenom životu. Ovo je samo jedan u nizu zajedničkih projekata nacionalnih društava u Bosni i Hercegovini. Prosvjeta, Preporod, Napredak i La Benevolencija primjer su kako se kroz kulturu, nauku i obrazovanje može sarađivati unatoč različitostima, a to potvrđuju uspješnom saradnjom već decenijama.